Pozdrav, poštovani gledatelji i čitatelji portala Dnevno BA. Nalazimo se u društvu gospodina Petra Majića, koji je nositelj Hrvatske nezavisne liste za Skupštinu Županije Zapadnohercegovačke na predstojećim izborima u Bosni i Hercegovini. Riječ je o jednoj mladoj političkoj opciji koja je počela prije par mjeseci sa svojim djelovanjem konkretno na prostoru Herceg-Bosanske i Zapadnohercegovačke županije. Međutim, o svemu tome će nam više reći gospodin Majić, kojeg još jednom pozdravljamo. I evo, gospodine Majiću, za sam početak da ukratko predstavite Hrvatsku nezavisnu listu. Može, prvo ću pozdraviti sve čitatelje Dnevnog BA. Ja sam Petar Majić, umirovljeni časnik Hrvatske vojske. Na predstojećim općim izborima sam nositelj liste Hrvatske nezavisne liste za Skupštinu Zapadnohercegovačke županije. Mi kao politička stranka na ovim područjima jedna su od najmlađih političkih stranaka, jer osnovani smo 23.5.2014. godine. Glavni nam je cilj, znači, okupiti mlade, školovane, poštene ljude u stranku da što više, znači, napravimo boljitak i bolji život na ovim područjima. Uglavnom, koliko sam iz dosadašnjeg vašeg programa i vaših očekivanja razumio, očekujete u svakom slučaju ulazak u Skupštinu i ove županije Zapadnohercegovačke, a posebno Herceg-Bosanske županije, gdje nekako je opće mišljenje da bi mogli čak biti jako, jako pozitivno iznenađenje. Pa gledajte, normalno da svaka politička stranka ima neki svoj cilj, i mi također u Zapadnohercegovačkoj županiji, tako i u Herceg-Bosanskoj županiji imaju svoj cilj. Nam je cilj normalno sudjelovanje u županiji Zapadnohercegovačkoj, a u Herceg-Bosanskoj županiji oni imaju puno bolju, što se tiče toga, i atmosferu i puno bolji način da ostvare bolji uspjeh, a to sam siguran će ostvariti jedan fenomenalan rezultat. Što se tiče naše županije, kažem vam, mi smo stranka koja je tu ima 4 mjeseca, svaki uspjeh, znači ulazak našega bilo koje osobe u Skupštinu Zapadnohercegovačke za nas je ogroman uspjeh. Vi ste inače velika većina tih ljudi na listama i za jednu i drugu županiju, koliko sam primijetio, bivši pa čak i istaknuti dužnosnici Hrvatske stranke prava. Evo i sam dr. Josip Perić, koji je predsjednik liste, i vi isto tako općinski vijećnik u Ljubuškom ste postali kao član HSP-a. Što vas je ponukalo uopće na izlazak iz HSP-a i osnivanje jedne nove političke opcije? Gledajte, ja inače u ovoj izbornoj kampanji se služim jednom metodom, odnosno naša politička stranka, da mi apsolutno nećemo, pogotovo sad kao je izborno, znači, vrijeme, ne želimo ništa negativno pričati ni od nekim drugim političkim strankama, a pogotovo nekoj od svojoj bivšoj političkoj stranki. Ono što je jedini najveći razlog, znači, nismo bili na istog mišljenja i mi smo se jednostavno razišli. Znači, također ja želim toj svojoj budućoj, bivšoj stranci također mnogo uspjeha što se mene tiče osobno. Ne želim ništa o njima ni govoriti, znači prije izbora, poslije izbora je sasvim nešto drugo. Mi imamo u Ljubuškoj općinskom vijeću, imamo tri vijećnika Hrvatske nezavisne liste, tako da smo i moj sami izlazak, znači, ovo sam htio reći, sam moj izlazak iz HSP-a, ja mislim da niko nije nikad pročitao ni jedan komentar, ni jedan članak da sam ja rekao nešto protiv svoje bivše stranke. I ne vidim razloga, ne samo ja, nego bilo koje druge kolege moje koji su mi izašli da pričamo o bivšoj našoj stranci. Znači, imamo svoj program, imamo svoje ciljeve, imamo takve stvari. Napadat neku političku stranku, bilo to HSP, HDZ, nije bitno koja stvar, mislim da bi od mene bilo jako neozbiljno. Kad gledamo u cjelini neke stvari, znademo vrlo dobro da su sve te političke stranke sudjelovale u vlasti, da li na županijama, da li na federaciji. Znači, ja ne vidim baš da iko išta napravlja pozitivno. Puno vidim stvari koje se mogle pozitivno napraviti, međutim, te stvari se nisu, nažalost, pomakle sa mrtve točke i mi Hrvati i dalje nemamo zajednički cilj, zašto se trebamo boriti. Tako i također i to, ja sam, znači, kao sudionik u bivšoj svojoj političkoj stranci u HSP-u, znači, u županijskoj vlasti smo bilo od 2006. do 2010. Jednog godinu dana sam bio dok smo bili na federalnoj vlasti, znači, ne mogu ja pričati o tome da nisam i ja
normalno jedan od osoba odgovornih za neke stvari što je se napravilo i u županiji i federaciji. I bilo bi jako neozbiljno da ja pričam o tim stvari. Pa dobro, očito je postojalo neko nezadovoljstvo čim ste izašli iz političke opcije. Pazite, ja sam izašao najviše iz političke opcije, taj jedan biranje predsjednika županijskog, znači skupštine, tada kada se nije poštivala demokracija. Jednostavno, za mene je bilo u stranci kojoj sam ja bila svetinja, jer sam ja jedan osnivača Hrvatske stranke prava, za mene je bila to svetinja demokracija unutar stranke. Međutim, tu demokraciju ja nisam vidio tada, jer je... Proste, to je bio onaj slučaj kada je Velimir Petričučić pobjedio, a kasnije je gospodin Viktor Kvesić na tu dužnost postavio. Tako je, ne znam je li Viktor Kvesić kasnije, ali je poništeno ta izbor, poništeno, tako je. To je bila stvar i to je bilo ono prelijevanje preko čaše, jednostavno smo mi ta dio, ja prvi, pa za moj ostala ekipa, znači i ono u Srednjobosanskoj, doktor Josip Perić, i svi smo mi jednostavno napustili tu stranu. Dobro, evo ipak ću se još malo nadovezati na HSP, jer njihov stranački predsjednik i stranački vrh ujedno su ovih dana izrazili svoje mišljenje i javno podržali gospodina Dragana Čovića u izboru, znači, za hrvatskog člana predsjedništva BiH. Imate li vi nekog svog kandidata? Evo, znamo tko su ti kandidati za hrvatskog člana predsjedništva. Hoćete li nekoga od njih javno podržati? Pa mi kao Hrvatska nezavisna lista, odnosno predsjedništvo stranke odlučilo je, znači, da mi nećemo nikoga javno podržati. Znači, svojim biračima, evo ovom prilikom također kažem, znači, nek misle svoju glavu i ne zaokruže što oni misle da je najbolje. Međutim, mi nemamo sad, znači, nismo imali mogućnost, znači, da imamo svoje članove viših razina, znači, imamo samo na županijski skupštinu, pa tako jednostavno želim svojim biračima reći, nek oni sami odluče. Mi nemamo apsolutno tu, niti želimo ih ga podržati. Dobro, evo, malo ću vas pitati, pošto ste općinski vijećnik u Ljubuškom, kakva je sada dole situacija? Svjedoci smo svako malo nekih novih problema, novih zaduženja, novih financijskih dubioza te općine. Slična ista situacija i sa cjelokupnom županijom. A gledajte, što se tiče Ljubuške općine, ja sam u općinskom vijeću, već treći mandat u općinskom vijeću i vrlo dobro znam kako je situacija što se tiče Ljubuške općine. Normalno i kriza, ne samo u Ljubuškom, nego svim općinama je ogromna. Šta se dešava? Znači, propadaju nam javna poduzeća, propadaju nam pojedine investicije koje smo možda mogli dobiti, sad da li krivicom nekoga ili ne. Ja kažem jednu stvar, je onaj jedina stvar u ovom trenutku, je znači da se mora pod hitno smanjiti administracija unutar općina, odnosno i unutar županija, da bi se ta sredstva mogla preusmjeriti u neke druge stvari. Stanje je teško, sigurno. Sigurno je teško strane i Ljubuškom i vidim i u ostale općinama, a jedini izlazak iz toga je, znači, stezat kaiš, neke stvari rješavati. Znači, nema se prevelike mogućnosti da dobijemo sredstva iz međunarodne nekih organizacija, odnosno da se ulažu tu. Znači, mi jednostavno moramo sami sad svoj riješiti neke stvari. Ne može nam se nabijati računi goriva, ne mogu se nabijati računi ovoga, ne mogu takvi disa. Znači, to moramo svesti na minimum. Ne možemo dozvoliti da nam rodilje nemaju naknadu, takve te stvari, mislim, to je jedna stvar neoprostiva. Evo, moram vas pitati ovom prilikom, zadnjih smo dana, baš vezano za vas osobno, dobijali određene dopise, informacije, neke od naših kolega s portala, od ljudi koji su ostali na neki način, kako kažu, začuđeni vašim pojedinim reakcijama u djelovanju tog općinskog vijeća, Ljubuški, pa su vam konkretno zamjerili zašto ste u većini stvari koje su i negativne po Ljubuški podržali sadašnju aktualnu vlast u općini predvođenu načelnikom Nevenkom Barbarićem, njegovim ljudima iz HDZ-a. Gledajte, prvo će vrijeme pokazati da li sam ja negativno, da li sam ja neke stvari radio pogrešno ili ne. Ako ja budem neke stvari radio pogrešno, ja se javno ispričam da sam pogriješio, javno ću reći. Međutim, mislim da nije javno, da nije greška podržati, odnosno neke stvari koje smatram ja i moje, znači, moja ekipa ljudi smatra da je dobra, otvaranje novog, znači, poduzeća Parkovi. Tu smo zbrinuli jedan dio ljudi, znači, iz komunalnog. Sad taj dio, da li je zakonski sporno ili nije sporno, da li komunalno može se pripojiti onaj Parkovima, ne, ja ne bi ulazio u to da li je zakon. Meni je cilj bio samo spasti radna mjesta ljudi. Jer šta možemo očekivati čovjek koji ima 55-60 godina tijeća, kad on izađe na ulicu, gdje on može? Znači... Ali evo imamo slučaj obitelji Lijanović iz Širokog Brijega, koja je tako godinama
mijenjala naziv da svoji firmi, pa je uvidimo kako su došli. Pa da, pazite, ja... Je vas strah da bi se sutra nešto slično moglo dogoditi u Osnovi? Gledajte, općini Ljubuški, pazi, ja kažem, 100 puta sam rekao, institucija, ja vjerujem u institucije vlasti. Znači, ja sam općinski vijećnik, nisam ni pravnik, ni te. Imamo pravnika u općinskom vijeću, pravnicu općinskog vijeća, znači ona je me morala upozoriti neke stvari, ako su protuzakonite. Znači, moraš me upozoriti. Ne dizat ruku ili dizat ruku, ja nikad nisam u općinskom vijeću, znači nisam, ako sam digao ruku protiv, onda sam rekao zbog čega sam protiv. Znači, uvijek reknem, znači, za mene riječi suzdržane ne postoje. Znači, da li sam za ili da li sam protiv. Znači, bitan mi je cilj u tome, svemu tome je bilo spašavanje radnih mjesta, ljudi. Da li će to biti zakonski dobro ili neće, to je morao neko drugi prija znati da li je to zakon ili nije zakon. Ja ne. Ja sam općinski vijećnik i imamo službu unutar opsko, imamo službu, općinske službe. Da nije reagirala, nije vas da li je, upozoravala. Pazi, mora me upozoriti. Mene mora neko upozoriti da li, sam ja, da li je to zakon ili nije zakon. Imam tajnicu općinskog vijeća, ona je pravnica, ona mora mene upozoriti po statutu i poslovniku općinskog vijeća. Znači, moram upozoriti. Ne mogu ja kao vijećnik odgovoran biti ako je neko me nije upozorio. Ako me upozorio, onda ja preuzmem odgovornost nas. Da. Meni je, kažem, cilj glavni je bio spašavanje radnih mjesta. Ljudi koji sam ja razgovarao iz dijela radnika iz komunala, koji su me molili da podrži to da bi spasili svoje radne mjesta. Dobro, da vas pitamo na koji način, kad već pričamo o spašavanju, spasiti hrvatsku braniteljsku populaciju u Hercegovini. Rekli ste u uvodnom dijelu ovog razgovora i vi sami da ste časni. Tako. Pa me evo zanima kako gledate na sadašnju situaciju koja nije nimalo dobra, a tiče se braniteljske populacije. Gledajte, braniteljska populacija je rak rana hrvatskom narodu na ovim područjima, odnosno i šire. Za mene su danas branitelji stavljeni na stup srama. Žalosno je kad danas imamo branitelja koji nema osnovne stvari za život. Nema egzistenciju nikakvu, ne može raditi, nema mogućnosti. Znači, jedini način u ovome svemu, znači da jednostavno nastupimo da sve prave istinske branitelje nagradimo, a sve one koji su dobili to na neki čudan način, dilanjem ili plaćanjem tih stvari, izvedemo iz prava. Znači, i udruge braniteljske, znači, moraju jedan put shvatiti da je njihov zadatak se boriti za branitelja, a nije zadatak koristiti se služi policiji. Znači, to nam je bitna stvar i to je jedna od mojih stvari ako uđe moja politička stranka u Skupštinu županijsku, da će nam glavni cilj biti borba za branitelja. Jer ja sam branitelj, ja danas imam svojih kolega koji jednostavno ne mogu spojiti kraj s krajom, odnosno spali su na taj prosijački štap. To je sramota. Jer krvlje je ovo je ovdje branjeno krvlje, ti branitelji su 90. godine stali na branik ove, znači branili su ovaj teren i taj je danas branitelj nema pravo, a onaj što otišao u Njemačku ili bilo div neku treću zemlju, on danas prima zapovjednu mirovinu. To se dešava u zadnje neko mjesec dana, evo, mislim, ne znam, je li vaš portal objavio spisak, ja sam ga gledao na portalu, mislim da je sad ga ne reklamira, jednom portala, spisak ljudi koji su trebali dobiti zapovjednu mirovinu. To je sramota. Ljudi, to je sramota. Pa ja sam bio u zapovjedništvu brigade u Ljubuške, znači od 93. godine do 95. godine, ja 80% ljudi ti ne znam. To je sramota. Mislim da je branitelja treba staviti tamo gdje mu je mjesto. Branitelj je branitelj, treba mu dati osnovne stvari za život. Za mene jedini način da branitelj ima braniteljsku, da branitelj mora imati jedan dio sredstava, da li će se to zvati invalidnina, da li će se to dati ratni dodatak, apsolutno me ne interesuje, ali mora imati dodatak. Hoćete drugim riječima reći da u Ljubuškom ima dosta tih, kako ih znamo nazvati, lažnih? Pa ja mislim da ima jako puno. Ne mislim, nego siguran da ima jako puno. I mislim da, nažalost, ja kažem nekad, da ja znam da je on bio od prvog dana do zadnjeg dana na bunkeru, da je odradio nekih 40 ili 45 terena, ja ne bi ništa imao protiv. Ali me boli kad vidim da neko koji nije imao veze sa vojskom, koji je 92. Zadužio uniformu i pobjegao u Njemačku, vratio se sa 5000 eura i kupio tu zapovjednu mirovinu. To me boli. Ako ih je tako puno, a kad čuju ovu vašu priču, takvi sigurno neće za vas glasati. Pa i ne trebaju takvi za me glasovati, meni ti takvi ne trebaju za me glasovati. Rekao sam na početku, mi smo politička stranka koja okuplja poštene, iskrene ljude, mlade ljude, branitelje i te stvari, znači ljude koji jednostavno nemaju nikih
repovan i orasao žuk. Onda ću vas za kraj još pitati da pred kamerom našeg portala kažete baš za te, kako ste rekli, mlade, poštene ljude, za braniteljsku populaciju, za stvarne branitelje, neku vašu poruku za ove izbore, hoćete pozvati ljude da iziđu na glasanje ili... Pa evo, ja ću vam još jednu stvar, samo htio se nadovezati pa ću vam to reći. Možda. Znači, mene kao Petra Majića svak poznaje, u Ljubuškoj većinom ljudi me poznaju. Ja se ničega ne stidim, znači, apsolutno ovo se, kažem neki dana što su neke stvari, želi su neki ljudi prikazati od mene, odnosno ljudi koji su izgubili kompas u svemu. Da sad i neću govoriti, oni vrlo dobro znadu koje iz te kuhinje. Znači, mene svak znade, ja ovdje pri kamerama, znači, govorim, ko mi god nađe da sam u nekom privatizaciji, da nekim prljavim rabotam, to nek mi javno rekne, meni neće tribat niko, ja ću sam sebe obisati Sriljuču. Znači, ne mogu mi ništa naći, onda jednostavno pokušavaju izmisliti nešto na me, ali ja stojim, ja sam tu. Znači, bilo kad treba doći pred narod, pred bilo kojega čovjeka, javno sam svoj broj telefona dao, svak ne mora zvoniti. Ja, ako mene ima u kriminalu, nek slobodno neko objavi to. Bilo kojem portalu, apsolutno mene zanima. Ako sam, ja u tomu nisam. A svim svojim, znači, građanima, Hrvatima i Hrvaticama, znači svim ostalim građanima mogu poručiti jednu stvar, znači izađite na izbore. Mislite svojom glavom i glasujte da je Hrvatsko nezavisno listo. Dobro, hvala vam još jednom i puno sreće u svakom slučaju. Na ovom. Hvala i vama i još jedan put se zahvaljujem što ste neki dana reagirali onako na neki članak. Znači, jer smatram da je vaš portal jako iskren portal i jako pozitivne stvari govorite. Moramo da na tom portalu nekim ljudima neće biti drago čuti istinu, ali istina treba izlaziti na vidu. Samo nek ne izlaze one stvari što nisu istine. Slažem se potpuno. Hvala još jednom. Hvala.